tome su policijski službenici jučer, glavni ravnatelj policije jutros, vrlo ekstenzivno govorili. Dakle, policija je imala prosudbu koja je bila utemeljena na svemu kako su postupali svo ovo vrijeme kad je u pitanju nogometno prvenstvo i druge nogometne utakmice u Hrvatskoj. Kao što sami znate, a možda bolje da o tome govori glavni ravnatelj, u jednom trenutku na toj preprati, a bilo je takvih preprata, ima ih svaki tjedan. Dakle, one se odvijaju stalno. Dakle, policija stane na početak kolone, na kraj kolone, ima ih nešto u sredini i prepraćuje navijače, gostujuće iz različitih gradova prema svom gradu. To se dogodilo i jučer. Ali se dogodilo i nešto drugo. A to je da su oni koje je policija trebala sigurno prepratiti do Splita u jednom trenutku stali, blokirali najprometniju cestu u državi, ugrozili živote policijskih službenika, djelatnika na benzinskoj postaji, konačnici svoje, blokirali da je trebala reagirati hitna medicinska pomoć ili vatrogasci i napali policajci. Policija je taj izazov riješila. Naravno, to je sad sve predmet i kaznenih prijava i nastavka kaznenog istraživanja i mi ćemo naravno, odnosno policija, analizirati svoje postupke, ali ponavljam, ti događaji visokog rizika nisu zbog policije, oni su zbog nekih drugih.